Sama sam u bolničkoj sobi, igram se s mekanim zvekanima. U sobu naglo uđu dva klauna s crvenim nosevima, pričaju šaljivim jezikom i nasmijavaju me. Baš je super što u bolnici žive klaunovi. Ovim riječima malena pacijentica Larisa opisala je svoje viđenje crvenih noseva. Crveni nosovi su udruga koja pomaže bolestima i nemoćnima, prije svega bolesnoj djeci, i to na jedan poseban način, a to je da im donosimo osmijeh. Kako se postaje klaun doktor i kako znati da se baš u tebi krije ta vještina, stručno objašnjava doktor Lude. A to vam je jednostavno kažu kao grah. To vam je super, to se uopće ne odlučiš što jesi. Rodiš, ja se rodijeh. Narodjel sam se, tako. Mora imati nekoliko visokih i nekoliko nižokih škola. I onda mora imati vještine, mora imati neki ovako, da recimo može pričati ko ja, ali to. Vic, na primjer, i to. Svašta može klaun. Naši klaunovi doktori koji nisu pravi liječnici, nego umjetnici, glazbenici, profesionalni zabavljači, obuku svoje doktorske kute na kojima piše crveni nosovi i dolaze u bolnice. Udruga u Hrvatskoj djeluje već 2,5 godine i za sada okuplja 9 klaunova doktora, koji za ovo plemenito zvanje prolaze posebnu audiciju. Svaki mjesec posjećuju Međunarodnu školu humora i različite radionice. Neki misle da je to u stvari samo animacija, pa ono se stavi crveni nosić i zabavlja djecu, ali zaista nije. Klaun je u stvari profesija i morate imati i umjetničke vještine i jako puno se educirati, posebice zato što se radi u paru, tako da je na kraju to nešto što je ne samo zabava, nego prije svega odgovornost i prema djeci koje se dolaze u bolnici i dosta je naporno. Program traje 3 sata, dakle 3 sata oni moraju u stvari ići od sobe do sobe, ulaziti u teške situacije gdje ponekad dijete nije raspoloženo za smijeh ili u stvari čak i životno ugrožene situacije. Vicevima, gegovima, pjevanjem, sviranjem i žongliranjem mame osmijehe na dječja lica. Pozitivno utječu i na zdravstveno osoblje. U dječjoj bolnici Srebrnjak i strogi doktori i medicinske sestre rado dočekuju crvene noseve. Čim se pojave crveni nosevi, čim oni započnu neke svoje vesele aktivnosti i djeca se osjećaju drugačije. Ljepše, toplije, puno radosti su unijeli u ovu bolnicu i neizmjerno smo im na tom zahvalni. Kako su vam se sviđali klaunovi? Smiješno. Što vam se najviše svidjelo? Besplatne stvari. Ono puhanje. Da. A žongliranje? Hello. Je lijepo pjevaju klaun? Da. Klaunovi doktori i dalje će nastaviti operirati smijehom zagrebačkim i riječkim bolnicama. Nadaju se da će ih biti više, jer bolesne djece koja na njih čekaju ima u čitavoj Hrvatskoj.